Dragi učenici, dobrodošli u video lekcije iz matematike pripreme za državnu maturu. U ovoj video lekciji bavit ćemo se omjerima, proporcionalnim veličinama i mjernim jedinicama. U rješavanju zadataka u kojima se pojavljuju omjeri proporcionalne i obrnuto proporcionalne veličine, može se pristupiti na više načina. Tako će većina zadataka u ovom videu biti riješena na više različitih načina. Pa krenimo. Prvi primjer. U receptu za pekmez od marelica piše da na 4 kg marelica treba dodati 2,4 kg šećera. Mama je za kuhanje pekmeza pripremila 10 kg marelica. Koliko šećera treba dodati? Prvi način na koji možemo razmišljati u ovom zadatku možemo nazvati svođenje na jediničnu veličinu. Znači, pitamo se koliko šećera treba za 1 kg marelice. Ako za 4 kg marelica treba 2,4 kg šećera, onda ćemo dijeljenjem sa 4 dobiti da za 1 kg marelica je potrebno potrošiti 0,6 kg šećera. Budući da imamo pripremljeno 10 kg marelica, onda ćemo ovu količinu za 1 kg pomnožiti sa 10. Znači, za 10 kg marelica potrebno je 6 kg šećera. Koji je sada sljedeći način razmišljanja? Možemo uočiti omjer. Znači, količinu marelica povećali smo sa 4 na 10. Znači, povećali smo ju 2,5 puta. 4 puta 2,5 je 10. Ako smo količinu marelica povećali 2,5 puta, onda i količinu šećera treba također povećati 2,5 puta. Znači, 2,4 puta 2,5 je 6. Za 10 kg marelica potrebno je 6 kg šećera. I u trećem načinu postavit ćemo razmjer. Taj način često se u matematici naziva pravilo trojno. Veličina u ovom zadatku su proporcionalne. Što više marelica imamo, trebamo dodati više šećera. Kod proporcionalnih veličina njihov omjer je stalan, pa stoga možemo izjednačiti omjere. 4 naprama 2,4 jednako je 10 naprama x. Znači, 4 kg marelica naprama 2,4 kg šećera je 10 kg marelica naprama nepoznata količina šećera. Razmjer rješavamo tako da pomnožimo vanjske i unutarnje članove razmjera i izjednačimo umnožak. Kada ovo sredimo, dobivamo opet rješenje 6. Znači, za 10 kg marelica potrebno je 6 kg šećera. Riješimo sada sljedeći primjer. To je zadatak sa državne mature. Ako 3 krojačice u 5 dana sašiju 12 košulja, koliko košulja u 7 dana sašije 5 krojačica? Pretpostavlja se da sve krojačice šivaju košulje istom brzinom. Imamo ponuđene odgovore 17, 25, 28 ili 36. Pa, najjednostavniji način je da svedemo opet sve na jediničnu veličinu. Imamo 3 krojačice, postavlja se pitanje koliko košulja sašije jedna krojačica u 5 dana. Ako njih 3 u 5 dana sašiju 12 košulja,
onda će jedna sašiti 12 podijeljeno sa 3, 4 košulje u 5 dana. A koliko košulja sašije jedna krojačica u jednom danu? Ako u 5 dana sašije 4 košulje, onda u jednom danu dijelimo sa 5, sašije 4 petine košulje. Sada možemo odgovarati na naše pitanje. Koliko košulja sašije 5 krojačica u jednom danu? Pa 5 puta 4 petine košulje je 4 košulje. A koliko košulja sašije 5 krojačica u 7 dana? 4 puta 7 je 28. Znači u 7 dana 5 krojačica sašije 28 košulje. Pogledajmo drugi način. U drugom načinu koncentriramo se na radne dane. Koliko je radnih dana potrebno za 12 košulja? Šivaju 3 krojačice 5 dana. Kada bi šivala jedna krojačica, onda bi šivala 5 puta 3, 15 radnih dana. Znači, za 12 košulja treba 15 radnih dana. S koliko dana mi raspolažemo u drugom dijelu pitanja? 7 dana šije 5 krojačica. Znači 7 puta 5, 35 radnih dana. Znači ako se 12 košulja sašije za 15 dana, koliko se košulja sašije za 35 dana? Ovo opet možemo rješavati na različite načine, ali na primjer možemo postaviti razmjer, jer su ovo upravno proporcionalne veličine. Rješavamo vanjski sa vanjskim, unutarnji sa unutarnjim i opet dobivamo da u 7 dana 5 krojačica sašije 28 košulja. Primjer 3. Na farmi imaju 48 krava. Za zimu su osigurali rezerve hrane dovoljne za 60 dana. Koliko će dana potrajati te rezerve ako nabave još 24 krave? Krenimo opet s vođenjem na jediničnu veličinu. Pitanje je koliko bi se dana s pripremljenom količinom hrane mogla nahraniti jedna krava? To je 48 dana više, puta više dana. Znači 60 puta 48, 2880 dana bi se sa pripremljenom količinom hrane hranila jedna krava. No, mi sada na farmi imamo 48 i još 24, ukupno 72 krave, pa će ta količina hrane trajati 72 puta kraće. 2880 podijeljeno sa 72 je 40. Znači, za ukupno 72 krave hrane će biti dovoljno za 40 dana. Pogledajmo sljedeći način uočavanja omjera. Broj krava povećao se s 48 na 72, što je više 1,5 puta. 48 puta 1,5 je 72. Ako imamo 1,5 puta više krava, rezerve hrane trajati će 1,5 puta kraće. 60 podijeljeno sa 1,5 je 40. I opet dobivamo isti odgovor da će hrane biti dovoljno za 40 dana. Možemo razmišljati na još jedan način. Možemo uočiti da su veličine u ovom zadatku obrnuto proporcionalne. Što više krava imamo, rezerve hrane trajati će manje dana. Kod obrnuto proporcionalnih veličina, njihov umnožak je stalan, pa možemo izjednačiti umnoške. 48 krava puta 60 dana
jednako je 72 krave puta nepoznat broj dana. Kada riješimo ovu jednadžbu, opet dobivamo da će hrane biti dovoljno za 40 dana. Sljedeći zadatak također je primjer državne mature. Na plantaži jabuka 7 radnika može obaviti berbu za 22 dana. Nakon 4 dana berbe pokazala se potreba da berba završi za narednih 14 dana. Koliko najmanje novih radnika treba zaposliti od 5. dana? Pretpostavlja se da svi radnici rade jednakim tempom. Kada bi nastavilo raditi 7 radnika, berbu bi dovršili za 18 dana, jer su 4 dana već radili. Koliko radnika treba da berbu dovrše u 14 dana? Veličine u zadatku su obrnuto proporcionalne, što više radnika radi, treba manje dana da se obavi berba, pa možemo izjednačiti njihove umnoške. 7 puta 18 jednako je nepoznat broj radnika puta 14. Kada ovo riješimo, dobivamo da je x 9, odnosno da treba raditi 9 radnika da bi berba bila gotova u 14 dana. Budući da ih 7 već radi, treba zaposliti najmanje 2 nova radnika. Sljedeći način možemo nazvati svođenje na jediničnu veličinu. Ako radi samo jedan radnik, onda bi berba trajala 7 puta 22, 154 dana. Budući da su 4 dana odrađena i to 4 dana je radilo 7 radnika, to je ukupno 28 dana kada bi radio jedan radnik. Znači od ona 154 dana odrađeno je 28 dana, pa još treba odraditi 126 dana u slučaju da bi radio samo jedan radnik. Znači, koliko radnika treba raditi da bi berba, koja bi inače kad bi radio jedan trajala 126 dana, bila gotova u 14 dana? Pa podijelimo 126 podijeljeno sa 14. Dobivamo 9. Znači, treba raditi 9 radnika, odnosno treba zaposliti još 2 nova radnika. Primjer 5. Obiteljsko gospodarstvo ima njivu površine 15 katastarskih jutara i pašnjak površine 2000 četvornih hvati. Kolika je ukupna površina toga imanja izražena u kvadratnim metrima? Jedno katastarsko jutro je 5774,64 metra kvadratna, odnosno to je jednako 1600 četvornih hvati. U ovom primjeru trebamo pretvarati mjerne jedinice. Znamo da je jedno katastarsko jutro 5774,64 metra kvadratna, pa ćemo 15 katastarskih jutara dobiti jednostavnim množenjem brojem 15. Treba još pretvoriti površinu pašnjaka od 2000 četvornih hvati u metre kvadratne. Imamo ovu jednakost između metara kvadratnih i četvornih hvati. Ovdje sad opet možemo razmišljati na različite načine. To su proporcionalne veličine. Možemo postaviti razmjer. Četvorni hvati naprama metri kvadratni jednako je četvorni hvati naprama nepoznat broj metara kvadratnih. Vanjski sa vanjskim, unutarnji sa unutarnjim i rješavanjem razmjera dobivamo da je površina pašnjaka 7218,3 metra kvadratna. Možemo uočiti omjer. 2000 je 5 četvrtina
od 1600, odnosno 1600 puta 1,25 je 2000, pa onda isto možemo i površinu u metrima kvadratnim pomnožiti sa 1,25 i dobivamo površinu koja odgovara 2000 četvornih vati. Ili možemo raditi na treći način, svođenjem na jediničnu veličinu. Znači, naći koliko jedan četvorni hvat ima metara kvadratnih. To ćemo dobiti dijeljenjem sa 1600. I zatim ćemo taj broj pomnožiti sa 2000, jer imamo 2000 četvornih vati. Opet dobivamo 7218,3 metra kvadratnih. Naše pitanje je bilo kolika je ukupna površina imanja, pa zbrojimo dvije površine koje smo izračunali, znači 86.619,6 i 7.218,3. Ukupna površina imanja je 93.837,9 metara kvadratnih. Sljedeći primjer, također sa državne mature. Pakiranje sadržava 750 ml insekticida. Otopina za prskanje dobiva se tako da se 1,5 ml insekticida pomiješa s 2 litre vode. Za prskanje površine od 1 metra kvadratnoga potrebno je 250 ml otopine. Kolika je površina oprskana ako je iskorišteno cijelo pakiranje insekticida? Ponuđeni su odgovori 7 m kvadratnih, 250 m kvadratnih, 4003 m kvadratna i 875 tisuća m kvadratnih. U zadatku imamo podatak da se 1,5 ml insekticida treba pomiješati sa 2 litre vode. Zanima nas koliko insekticida dodati u 1 litru vode. To ćemo izračunati dijeljenjem sa 2. 1,5 podijeljeno sa 2 je 0,75 ml insekticida, miješamo sa 1 litrom vode. Mi imamo 750 ml u pakiranju. Pomnožimo li ovo sa 1000, 0,75 puta 1000 je 750 ml, znači da i vodu treba pomnožiti sa 1000, pa trebamo dodati 1000 litara vode. Sada trebamo vidjeti koliko imamo ukupno otopine. 750 ml treba pretvoriti u litre. Mililitri su tisućiti dio litre, znači to je 0,75 litara, pa imamo 1000,75 litara otopine. Za 1 metar kvadratni treba nam 250 ml. Opet 250 ml, to je 0,25 litara. Pa našu količinu otopine podijelimo sa 0,25. Dobivamo 4003. Znači, može se poprskati 4003 metra kvadratna. I na kraju, jedan zadatak sa vremenom. Sat kasni tako da nakon svakih 8,5 sati pokazuje 5 minuta manje. Koliko će sat kasniti nakon što je prošlo 14 dana i 4 sata? Ponuđeni su odgovori 40 minuta, 68 minuta, 200 minuta i 340 minuta. Prvo imamo 14 dana i 4 sata, pretvorimo sve to u sate.
14 puta 24 plus 4 je 340 sati. Koliko puta će sat zakasniti u 340 sati? Na 340 treba podijeliti sa 8,5. Dobivamo 40. Sat će kasniti 40 puta po 5 minuta. To je 200 minuta. Znači, nakon 14 dana i 4 sata, sat će kasniti 200 minuta. Na kraju, na sljedećim poveznicama imate zadatke za vježbu. To su zadaci sa državne mature i kviz na kojem možete provjeriti svoje znanje iz omjera i mjernih jedinica. Želim vam uspješne pripreme za državnu maturu.